Štovane dame i gospodo, štovani gledatelji, dragi gosti, glazbenici, pjevači, diskografi, novinari, dobrodošli na izravni prijenos završne svečanosti dodjele prve hrvatske diskografske nagrade Porin 94. Vaš domaćin i voditelj večeras je gospodin Oliver Mlakar. Štovane dame i gospodo, dragi gledatelji, dragi prijatelji, glazbenici, skladatelji, a osobito nominirani umjetnici. Dobrodošli večeras prvi put, a u budućnosti, nadam se i puno puta, na svečanu dodjelu prve hrvatske diskografske nagrade Porin 94. Večeras ovdje u prekrasnoj dvorani hotela Kvarner u Opatiji nalaze se, mogli bismo reći, sve zvijezde repatice našeg glazbenog neba. Kad malo bolje pogledam, mogao bih reći da večeras u Hrvatskoj nema nijednog iole značajnijeg rock ili pop koncerta. Sve vas mi volimo, svi vas rado slušamo. Njihove pjesme odzvanjaju ulicama i festivalima, njihova glazba ispunjava naše domove, naše omiljene klubove i koncertne dvorane. Večeras ćemo u izravnom televizijskom prijenosu pratiti nominaciju i podjelu Porina u 15 od 32 kategorije. 17 već dodijeljenih Porina koji naravno zbog dužine samoga prijenosa nisu mogli stati u izravni prijenos, vidjet ćemo kao snimku tijekom samoga programa. Dakle, zaključujete i sami, neki novopečeni vlasnici, već su vlasnici ovog prekrasno dizajnirane nagrade ovoga Porina, što ga je izradio majstor kipar Ivica Propadalo, već sada slave. A kada govorimo o velikom broju kategorija, moramo vam reći da ih Porinov stariji brat Grammy ima gotovo 3 puta više. Dakle, nije ni ovo pretjerano. Inače, ovoj večerašnjoj podjeli prethodile su stroga pravila tajnosti, tako da, kao što smo već i rekli, večerašnje dobitnike koje ćemo pratiti sada u televizijskom prijenosu zna samo jedna osoba. Oni su u omotnicama, to je odvjetnik gospodin Marijan Hanžeković. Inače, kao što je to običaj u ovoj i ovakvim prilikama, svaka kategorija, svaka nominacija ima svoje kumove, svoje predstavljače, oni su večeras s nama i uskoro će prvi par koji će podijeliti prve Porine izaći ovdje na našu binu. On je poznati hitmaker, vlasnik je 10-ak hitova, osvojio je sve moguće nagrade, ali začudo večeras nije nominiran. Poznavajući ga, mogli smo reći da će idući Porin biti gotovo njegov osobni festival. On je uostalom i autor naše pobjedničke pjesme na Eurosongu 89. a ona je upravo ta koja je Eurosong dovela u Zagreb, u Hrvatsku. Dame i gospodo, Rajko Dujmić i Emilija Kokić. Dobro večer. Dobro večer. Posebno nam je drago što smo prvi koji ćemo večeras dodijeliti ovu prekrasnu nagradu čije ime je Porin i koja će sigurno postati tradicionalna. Ti, Emilija, nisi nominirana za... Nisam, ne, ja sam još mala i zelena. A jesi ti nominiran? Pa ja sam samo mali. Znaš što, Rajko? Ni Spielberg nije još nikada dobio Oscar, ali to ne znači da neće sljedeće godine dobiti 1, 2, 3. O, da. Znate, mi ćemo vam večeras otkriti ko će dobiti Porina za najbolju vokalnu izvedbu, onu mačo izvedbu za muški vokal. Aha. Znači ovako, za najbolju vokalnu izvedbu, muški glas, nominirani su Cesarica, Oliver Dragojević. Nek te zagrli neko sretni i Toni Cetinski. I Nojna Arka Džiboni. A sada
ćemo otvoriti ovu kuvertu. Ko se tebi osobno najviše dopada od dečki? Ma ne smijem ja to reći, reći ću ti. Aha, dobro. Sad ćemo vidjeti ko je. Porina dobiva Oliver Dragojević. Cijelega života ja sam ti, ja samo nju, da do njenog srca nađem. Najljepša hvala. Osim što je prvi porin, morat ću pozdraviti sve one koji su krivi za ovaj porin. Moga kume, moj živija, Giboni, molim vas jedan aplauz za mog prijatelja. Naravno, pozdravit ću i isto mog prijatelja velikog Stipicu Kalođeru za aranžman. A oni i ja imamo jednu veliku vezu, a to je more, pa se nadam da ćemo ovo sljedeće ljeto biti u Komiži, pa će biti još puno cesarica. Puno vam hvala.